Quindi ossa di Sina e Luca Svetoga. Milost Gospodina našega Isusa Krista, ljubav Boga Otca i zajedništvo Duha Svetoga sa svima vama. Draga braća i sestre, treba često puta dozivati u našu svijest da smo mi kao kršćanska zajednica okupljeni snagom Duha Svetoga. Na osobiti način to dolazi do izražaja sada u ovom vaskrsnom vremenu i to vremenu koje je već dobrano odmah i ide svoje vrhuncu, a to je blagodat Bogova. Da Oca i Sina Crkvi u kršćanskoj zajednici. Iz toga i danas budimo tu svijest da želimo da Duh Boži djeluje u nama, da bude prisutan u našem životu i u srcima ljudi s kojima živimo. Čitanje dijela apostolskih. U one dane, kad je Savao došao u Jeruzalem, gledao se pridružiti učenicima, ali ga se svi bojahu, nisu vjerovali da je učenik. Tada ga Barnaba uze i povede k apostolima, te im pripovjedi kako je Savao na putu vidio Gospodina koji mu je govorio i kako je u Damasku smjelo propovjedao u ime Isusovom. Od tada se s njima slobodno kretao po Jeruzalemu i smjelo propovjedao u ime Gospodnje. Govorio je i raspravljao sa Židovima grčkog jezika, pa i oni snovahu pogubiti ga. Saznala to braća, pa ga odvedoše u Cezareju i uputiše u Tarz. Crkva je po svoj Judeji, Galileji i Samariji uživala mir, izgrađivala se i napredovala u strahu Gospodnjem, te rasla utjehom Svetoga Duha. Čitanje prve poslanice Svetoga Ivana Apostola. Dječice, ne ljubimo riječu i jezikom, već djelom i istinom. Potom ćemo znati da smo od istine i umirit ćemo pred njim srce svoje ako nas ono u bilo čemu osuđuje. Jer Bog je veći od našega srca i znade sve. Ljubljeni, ako nas srce ne osuđuje, možemo zaufano k Bogu. I što god ištemo, primamo od njega, jer zapovjedi njegove čuvamo i činimo što je njemu drago. I ovo je zapovjed njegova, da vjerujemo u ime Sina njegova Isusa Krista i da ljubimo jedni druge kao što nam je dao zapovjed. I tko čuva zapovjed njegove, u njemu ostaje i on u njemu. I po ovom znamo da ostajemo u njemu, po duhu kojeg nam je dao. Gospodin s vama. Čitanje Svetog Evanđelja po Ivanu. U ono vrijeme reče Isus svojim učenicima: Ja sam istinski trs, a Otac moj vinogradar. Svaku lozu na meni koja ne donosi roda on siječe, a svaku koja rod donosi čisti, da više roda donese. Vi ste već očišćeni po riječi koju sam zborio. Ostanite u meni i ja u vama. Kao što loza ne može donijeti roda sama od sebe, ako ne ostane na trsu, tako ni vi ako ne ostanete u meni. Ja sam trs, vi loze. Ko ostaje u meni i ja u njemu, taj donosi mnogo roda. U istinu, bez mene ne možete učiniti ništa. Ako tko ne ostane u meni,
izbace ga kao lozu i usahne. Takve onda skupe i bace u oganj te gore. Ako ostanete u meni i riječi moje ako ostanu u vama, što god hoćete ištite i bit će vam. Ovime se proslavlja Otac moj, da donosite mnogo roda i da budete moji učenici. Riječ Gospodnja. Draga braćo i sestre, danas naša župna zajednica slavi sakramenat svete potvrde poslije podne u 16 sati. I zato je taj čin, to slavlje sakramenta potvrde, događaj za cijelu kršćansku zajednicu, za sve one koji ovdje dolaze i Boga mole i Boga slave. Jer dobiti silu i snagu Duha Svetoga znači biti opečaćen zauvijek za Boga i dobiti sve ono što je potrebno da se živi po uzoru Isusa Krista. Evo, kroz ovih 50 dana vazmenoga vremena danomice slušamo djela apostolska. Ta djela apostolska možemo nazvati da su evanđelje Duha Svetoga. Kao što za evanđelje kažemo da je radosna vijest Isusa Krista i radosna vijest o Isusu Kristu, tako su djela apostolska radosna vijest o Duhu Svetom, o djelovanju Duha Svetoga, o njegovim učincima u kršćanskoj zajednici. I zapravo nije moguće zamisliti prvu kršćansku zajednicu bez Duha Svetoga. Sve što oni čine, sve što poduzimaju, sve što očituju na van kao zajednica, očituju snagom Duha Svetoga. Duh Sveti je Božji element u kršćanskoj zajednici, Božja prisutnost u kršćanskoj zajednici. Ali to je taj Božji element. Ali kršćanska zajednica je i ljudski element. A gdje god su ljudi, ondje su i problemi. Pa makar ti ljudi bili i sveci. Ni sa svecima nije lako. I s njima ima problema. Evo, upravo o tome danas svjedoče djela apostolska. Ponajprije da je Duh Sveti prisutan, time završava današnja djela apostolska. Crkva je po svojoj Judeji, Galileji, Samariji uživala mir, izgrađivala se i napredovala u strahu Gospodnjem, te rasla utjehom Svetoga Duha. Ali početak o čemu govori? O tome kad je Savao, budući Pavao apostol, nakon obraćenja došao u Jeruzalem, da su ga kršćani izbjegavali, jer su se bojali, znajući da je on bio progonitelj, i nisu mu vjerovali. I sada situaciju u tome stanju je spasio Barnaba apostol, koji je uzeo svetoga Pavla i doveo u kršćansku zajednicu i svjedočio za njega, da je Pavao na čudesan način susreo uskrsnulog Gospodina i da se obratio. I sad jedni su to prihvatili, a drugi nisu mogli nikako prihvatiti do te mjere da su ga htjeli ubiti. I sada da Pavla spase, izvlače ga iz Jeruzalema i upućuju u njegov rodni grad Tars. Iz ovoga mi možemo nešto izvući kao pouku za svoj život, za svoj svakodnevni i za svoj kršćanski život. Ponajprije ovo.
Kada mi nekoga metnemo u svoje okvire, kada mi nekoga stavimo u svoje sheme i kažemo on je takav i to sebi utuvimo u glavu, e onda bi to morao sam Bog s neba sići da to nama iz glave izbije. I da mi dođemo do te spoznaje da je moguće i drugačije. Da je moguće da se netko i obratio, da se netko i promijenio, da je netko do danas bio progonitelj poput Savla, a da od danas može biti i navjestitelj riječi Božje, da može biti svjedok Isusa Krista uskrsnuloga. A znadete zašto je to tako teško priznati da se netko obratio? Jer to na neki način zahtijeva da se i ja obratim. Jer ako se mogao on obratiti, onda se mogu i ja obratiti. Ali budući da je teško meni se obratiti, onda je bolje reći šta će on meni sada trabunjati kad ja znam tko je on i što je on. I on mora biti takav kakav je bio, jer je on u mojoj glavi takav. I time sam ja njega okarakterizirao za cijeli život, a ja i dalje uživam u svome miru bez ikakvih promjena i bez ikakvoga obraćenja. Priznati obraćenje drugome u isto vrijeme zahtijeva i obraćenje s moje strane. A to je ono što mi često puta ne želimo. Drugo, veliki je blagoslov imati u zajednici nekoga poput svetoga Barnabe apostola. Imati čovjeka razborita, mudra, sveta, koji će biti jedna poveznica, jedan most, posrednik između zajednice i pojedinca. Biti onaj koji će uvoditi pojedince u kršćansku zajednicu, da oni mogu pronaći mjesto u toj zajednici i isto vrijeme da ta zajednica može prihvatiti takve pojedince. Ali ako se dogodi nešto što se upravo dogodilo ovdje sa svetim Pavlom apostolom, velika je sada mudrost kako pomiriti zajednicu i pojedinca. Što ako sada je došlo do toga da se mora žrtvovati ili zajednicu ili pojedinca? Ako je u opasnosti da se cijela zajednica raspadne zato što je pojedinac ili više njih problematičan, da li sada žrtvovati pojedinca da se spasi zajednica ili stati na stranu zajednice pa žrtvovati pojedinca? Trebalo bi spasiti jedno i drugo. Ništa ne bi smjelo propasti. Ništa se ne bi smjelo izgubiti. E kako to postići? E tu je sada upravo potrebno djelovanje Duha Svetoga. Tu sada treba moliti mudrost, razum, svjetlost, snagu Duha Božjega da prosvjetli i zajednicu i pojedinca. Uvijek će morati dolaziti gdje god su ljudi do nekih kompromisa. Morat će uvijek popustiti i jedna i druga strana. Morat će se prilagoditi i jedna i druga. Jer ni ljubavi nema bez toga kompromisa. Jer ona potpuna istina nalazi se samo u Bogu. Ta potpuna istina samo se nalazi u Isusu Kristu. Zato on za sebe kaže, ja sam put, istina i život. Samo on ima cjelovitu istinu. I zato kada moramo donositi teške odluke, onda se trebamo pitati u takvome slučaju kako bi se ponio Isus Krist. Što bi on u tome trenutku učinio? I tu nam danas dolazi onda upravo prosvjetljenje po Isusovoj riječi kad on govori o trsu i o lozi. Da mi kao loze moramo ostati zauvijek na Isusu Kristu. Ali kaže Isus,
otac moj poput vinogradara siječe onu lozu koja ne donosi rod, a onu koja donosi još više je pročišćava da još veći rod donosi. I sjeći i obrezivati i čistiti uvijek je bolno, uvijek je krvavo. Vi dobro znadete, ako sada u rano proljeće režete lozu, da onda ljudi kažu plače loza. Svaki puta kad ti nešto odrežeš, ostaje rez i idu suze. Svaki rez boli, ali bez toga reza nije moguće donositi plodove. Nije moguće biti i ostati na liniji Isusa Krista. I koliko god je to bolno, mi to moramo prihvatiti da je to za naše dobro. Ono što je bitno, ostati na Isusu Kristu. Nikada se ne udaljiti, ne odcijepiti od Isusa Krista. I to ćete sada razumjeti kad kaže danas pred kraj Evanđelja Isus: ako ostanete u meni i riječi moje ako ostanu u vama, što god hoćete, ištite i bit će vam. Kao da je ova Isusova tvrdnja u suprotnosti s onim što molimo svaki puta u Oče našu: Bože, budi volja tvoja. A ovdje ispada da će biti volja naša. Što god zaištemo, kakvu god želju imamo, Bog će nam ispuniti. Ali pod kojim uvjetom, kaže Isus: ako ostanete u meni i riječi moje ako ostanu u vama, što god zaištete, bit će vam. To znači, dok god sam ja povezan sa Isusom Kristom, onda u meni kola njegova krv, kola njegov život, ako hoćete, kola njegov duh. Evo, to bi sada mogli nazvati da je to Duh Sveti. Duh Sveti, Duh Boži kola u meni. I ako sam ja u Isusu Kristu, onda je u meni ista volja kao što je i u Isusu Kristu. Onda ja nemam nikakve druge volje i nikakve druge želje koja bi bila u suprotnosti sa voljom Božjom. I zato što god ja zaželim, bit će volja Božja. Jer u meni nema drugih osjećaja.